Mene ne. Dobro, ali mene je vrhovna zapovjednica... Vojnicima. Ali ja sam civil. Meni ona, mislim, nije, ne može biti nadređena, ja sam član vlade, jel? Naravno, naši odnosi su ovoga mogli biti gori i loši, tako da ja ne vidim da je tu bilo neki posebni problema i očekujem dobru suradnju. Svaka naša nekomunikacija i nesuradnja će samo štetiti oružanim snagama. Prema tome, mi smo, rekao bih, osuđeni na dobru suradnju i moramo razmišljati o interesima Republike Hrvatske, o nacionalnim interesima, kako da imamo jaču vojsku, kako da imamo bolju vojsku, kako da ministarstvo bude snažnije i kako da nas dobro prezentira i svijet i u Hrvatskoj. Evo, to ja, mislim, ja ne vidim nikakvih problema i ono što sam već rekao, nadam se da će gospođa Kitarović savidjeti točno jasno ono što smo mi napravili u proteklih nekoliko godina, koje smo projekte razvili, što smo sve učinili, ne kroz naočale. Ja sam siguran da ne može biti nezadovoljna, zato što jedna stvar je kampanja i gledanje kroz naočale kampanje, druga stvar je realnost. Ja znam što smo mi napravili u 3 godine, da smo pokrenuli niz reformi, da smo uštedili niz sredstava, da smo uveli transparentnu nabavu, novi sustav školovanja, niz opremanja, projekata, modernizacije koje nikad nisu uvedene u Hrvatsku vojsku. Na tome ja sam sa te strane zadovoljan, a zadovoljna još više vojska i očekujem suradnju koja će biti kao i suradnja sa prethodnim predsjednikom Josipovićem. Nemam šta još dogovarati s njom kad je ono, gospođa tek tu, treba im vremena da se polako i snađe, da prihvati i da počne razvijati svoj program koji je nam svima obećala. Prema tome, bit će vremena za susrete, za sastanke, za razgovore, za... Vojnu vježbu neko možda? Odlazim. Apsolutno. I to imat ćemo. Mi ove godine planiramo najveći broj ikada vježbi, međunarodne vježbi i vježbi u Hrvatskoj. Kako sam rekao, mi smo 2011. Evo, to je postignuće. Potrošili 50 tona streljiva na obuku 2011. kada je bila vlada, znate čija, a prošle godine, 2014. potrošili smo 200 tona streljiva na obuku i na terenu. Prema tome, i tu sam jako zadovoljan. Dobro, vi kažete nije nadređena, ali činjenica je da je ona ipak vrhovna zapovjednica. Da, oružanih snaga. Kroz tu ali, prizmu... Ali ja kao član vlade, ja sam civilna osoba, ministar, ona ni po čimu, nema ni jednog slova u zakonu, i to bi bilo nakaradno da ja kao član vlade, ja imam svog prvog šefa, to je premijer. Jel? Dobro, može li, vi ste član vlade, ali predsjednik te vlade vrlo ružno govori, to je prvo što je rekao njega, oko ne, toga, nemojte može li opterećivati odnos vrhovnog zapovjednika i oružanih snaga i MORH-a sa takvim razmišljenjem premijera? Ne znam, to pitajte njega, ja sam ministar obrane, ja sam rekao kakva će biti suradnja sa moje strane prema budućoj predsjednici. Možete li nam prokomentirati stanje u SDP-u sada na izborima i molim vas, ja to... Ja sam samo član, prema tome pitajte nekoga koji je na višim razinama, koji zna bolje stanje iznutra od mene. Što znate o tome, pardon? Priče iz SDP-a su da će se sad ići na rušenje. Ništa ne znam o tome, rekao sam. Hvala lijepo.